Da, nismo još dogovorili da izlazimo sa time van. I željeli smo na neki način da naravno bude iznenađenje. Biće nekoliko osoba iz javnog života, govorit će naravno i ovdje prisutni predsjednici i predsjednice stranaka. Što se tiče onoga što još imamo sada za riješiti, to su dakle zadnji detalji oko samog scenarija. Također detalji koji se tiču sutra organizacije, dakle dolaska ovdje, moramo riješiti dakle, da se dolazi sa više strana kako se ne bi napravio čep na nekim mjestima. Evo pozivam ljude da zaista pitaju i slušaju volontere koji će preusmjeravati ljude na različite punktove kako bi se izbjegli čepovi. Naravno očekujemo dosta ljudi, tako da smo se organizirali oko tih pitanja. Eto, to je to. Mislim da svi koji žele vidjeti ko su javne osobe, ko su voditelji, kako će izgledati scenarij, da je najbolje da dođete sutra ovdje. A očekujete li kolege iz desne oporbe da ipak budu nekao dio organizacije, ali da može dođu? Da, oni nisu dio organizacije, ali da, zaista očekujem da će i oni i njihovi simpatizeri svakako doći na ovaj prosvjed. Ovaj prosvjed je organiziran kontra ovakvog modela upravljanja Hrvatskom, kontra korupcije koju svakodnevno gledamo i kontra toga da imamo vladu kod nas svih, dakle građana Hrvatske, pravi budala. Jer sa ovim izborom Turudića oni su se sama doslovno rugali u lice. Plenković poručuje, ja mogu što hoću, pa ne možeš što hoćeš. Ja? I to je ono što ćemo mu sutra vratiti. Naravno da su pozvani apsolutno svi. Apsolutno svi. Brojka koju očekujete, nemojte sad reći, nećemo licitirati brojke. Ali fakat ne znam. Ne, izbilja neću. Čemu se nadam? Ja kužim kak je to novinarski zanimljivo. Da me sad dobiješ da kažem broj i onda sutra kažeš evo fulala je za ovoliko, ali izbilja ne. Evo, dobro, ali nećem se sigurno nadati. Pa gle, nadamo se da će biti puno, ne? Ali nadamo se da će biti... Ovaj, Marko, Trg, budemo iskreni, obzirom. Pa da, ali ja se nadam evo da će nam zaista biti i ovdje, da će biti puna i čirometodska, osigurat ćemo i zvuk i na tom dijelu kako bi ljudi mogli okej čuti. Mi smo radili prosvjed kada je bilo desetak ljudi, nama je bilo isto dobro. Okay. Ali daj, ne, nadamo se naravno da će se Gornji grad zapuniti i nadamo se da ćemo zbilja glasno poručiti Plenkoviću što ga ide i da će mu nakon toga biti jasno što građani o njemu misle. Moram reći, mi smo na cesti dakle već 3 dana, to znate, nas sa štandovima, dijelimo letke i zaista jako velik broj građana zna za prosvjed, jako velik broj građana koji dođu na štandove, razgovaraju sa našim volonterima, izjavljuje da će na njega doći, mogli ste i vidjeti, čini mi se na indeksu, anketu koju je ispunilo više od 100.000 ljudi, koji postotak ljudi se izjasnio da dolazi na izborne. Sigurna sam da to naravno neki od njih možda i nisu u mogućnosti doći, ali su time izrazili svoj stav. Međutim, to samo pokazuje koliki bijes je zaista među građanima i koliko im je zbilja dosta. I ja još uvijek ne vjerujem da je Andrej Plenković napravio taj korak toliko daleko da je zapravo sam sebi srušio izbore. I neki dan je on govorio o tome da postoji udar na vladu. On je sam sebe udario. Udara se stalno. Evo, udara ga Nina Obuljen. Udara ga i u njegovi ministri. Ovim se sam udario. Nikoga drugi nije udario. Dolaze prosvjednici iz drugih krajeva Hrvatske. Da, dolaze prosvjednici iz drugih krajeva Hrvatske. Koliko autobusa? 20 autobusa je ukupno, da. 20 autobusa. Bilo bi super kad bi išli jedan za drugim u Zagrebu, ali vjerujem da to neće biti moguće da se nađu u isto vrijeme. Jesu li volonteri iz svih stranaka? Da, sudjeluju volonteri svih stranaka i moram reći, evo, zaista smo se jako brzo, jako lako dogovorili oko svih detalja, vrlo detaljnog scenarija, oko osoba koje će govoriti, koliko će ko govoriti. Dakle, mislim, zbilja je organizacija išla vrlo glatko, svi sudjeluju maksimalno naravno koliko mogu i ovisno naravno o broju ljudi koje imaju ovdje u Zagrebu na raspolaganju, tako da zbilja ne bi niko ne može, ja mislim, reći da nije ovdje svako dao maksimalno koliko je mogao i moram reći da je to jedan od možda i rijetkih glatkih primjera suradnje ovakvog velikog broja stranaka. Ako vam tako dobro ide, je li to onda možda koalicija za sljedeće izbore moguće?
Da, nismo govorili o tome, to znate, ovo nije prostor za razgovaranje o tome, a što se tiče koalicije, vi znate naš stav, postizborno spremni smo koalirati da sa svim ovim strankama od centra na lijevo.